U periodu od 1. do 14. siječnja 2023. godine računi se naplaćuju u eurima, ali trgovci moraju primati i kune i eure. Kako ćete u tom periodu obavljati naplatu u kunama? Naplata računa obavlja se pomoću dugmeta F4. Kada se prikaže prozor za naplatu, izaberemo sredstvo plaćanja. Ako je sredstvo plaćanja gotovina, naplatu u eurima ćemo izvršiti pritiskom na dugme naplata i ispis. Međutim, ako kupac plaća kunama, pritisnut ćemo tipku F1 na tipkovnici ili dugme F1 naplata u kunama. Na ekranu se prikazuje pomoćni prozor za naplatu u kunama. Na njemu će biti prikazan iznos računa u eurima i protuvrijednost u kunama. Ako kupac nema točan iznos sitnog novca i dade nam više, na primjer 50 kuna, na tipkovnici ćemo upisati primljeni iznos kuna. Program će izračunati iznos u kunama i eurima koji kupcu trebamo izvratiti. Izvraćanje sitnog novca možemo izvršiti i u kunama samo ako u blagajni imamo kune koje smo primili tekućeg radnog dana. U protivnom, izvraćanje sitnog novca moramo izvršiti u eurima. Kako ćemo napraviti obračun blagajne? Pogledajmo blagajnički izvještaj. Na njemu će biti prikazan ukupan promet tog dana izražen u eurima. Blagajnički izvještaj možemo ispisati na A4 pisač ili na POS pisač. Budući da smo dio prometa naplatili u kunama, obračun kuna i eura možemo izvršiti pomoću dugmeta Promet u kunama. U polje Ukupni iznos upišemo ukupan promet u eurima. U polje Prebrojene kune upišemo naplaćeni iznos u kunama. U polju Prebrojeni euri program će prikazati koliki iznos u eurima u blagajni moramo imati.